Manifestacija Dužijanca koju organizuje Udruga bunjevačkih Hrvata je podržana i od strane gospodina gradonačelnika. Predstavnici naše udruge su bili kod gradonačelnika i predstavili smo način rada i organiziranja Dužijance, gde smo ga i izvestili o ovogodišnjim planovima koje želimo da ove godine i uradimo. Imali smo jedan vrlo konstruktivan razgovor, a gradonačelnik je izrazio spremnost da nas kao organizatore Dužijance podrži i naravno sve ove manifestacije koje organiziramo iz programa Dužijance. Imali smo jedan dogovor da to je tehničke prirode, da dalja komunikacija bude na taj način da sa predstavnicima gradskog vijeća, konkretno gospođom Miroslavom Babić koja je zadužena za kulturu, mi s njome surađujemo, a vezano za komunikaciju onda ćemo na taj način sprovoditi, tako da ćemo s njom govoriti i razgovarati, a ona će svakako sve to prenositi gradonačelniku. Evo, imamo radost što je i ova nova gradska struktura nas kao organizatore prihvatila i podržala i nadamo se da će to tako i biti i u buduće.